James Allen, 27. studenoga. Samopročišćenje rađa istinsku snagu, moć i korisnost, jer one niže animalne sile pročišćenjem ne nestaju, već se pretvaraju u intelektualnu i duhovnu energiju. Čisti život, život čistih misli i djela, život je očuvanje energije, dok je nečisti život, život rasipanja energije, čak i ako nečistoća ne ide dalje od razine misli. Čisti čovjek je sposobniji, stoga svoje planove i namjere ostvaruje lakše od nečistog čovjeka. Gdje nečisti čovjek podbaci, čisti pobjeđuje, jer usmjerava svoje snage smirenijim umom te jasnijom i snažnijom namjerom. Razvijanjem čistoće razvijamo sve elemente snažnog i krepostnog junaštva. S pomoću samodiscipline čovjek se sve više uzdiže i sve se više i više približava božanskom.